iznimna mi je čast i zadovoljstvo pozdraviti vas večeras u Galeriji Kraljice Katarine u Hrvatskom domu Hercega Stjepana Kosače na promociji knjige hrvatske politologinje profesorice doktorice Mirjane Kasapović. Knjiga naslovljena, kako vidite, Jeruzalemski muftija El-Huseini i muslimani BiH, zamračena priča iz Drugoga svjetskog rata. Profesorica doktorica Kasapović, inače rođena u Sarajevu, obrazovanje započela u Varešnu, a završila u Zagrebu, gdje je doktorirala 1990. godine, te je svoje znanje stjecala i na Institutu za političku znanost Sveučilišta u Heidelbergu i u Amsterdamu. Fakultet političkih znanosti Sveučilišta u Zagrebu bilo je njezino stalno radno mjesto sve do umirovljenja 2021. godine, a predavala je više kolegija s područja komparativne i hrvatske politike. Voditeljica brojnih domaćih i međunarodnih znanstveno-istraživačkih projekata, trenutno i voditeljica projekta Hrvatska u regionalnom okruženju te programa Hrvatska politika u komparativnoj perspektivi. Evo, ne zamjerite što odmah na početku ovako izlažem ove podatke. Nažalost, autorica profesorica doktorica Kasapović nije mogla biti s nama, pa je prikladno odmah na početku spomenuti i ove neke podatke iz njezine zaista bogate i impresivne biografije, pa joj možemo na početku uputiti jedan ovako medijski posredovan pljesak. Evo, kako rekoh, autoricu ne možemo uživo pozdraviti, ali vjerujemo da će odjeci ove promocije doći do nje, prije svega zahvaljujući i TV ekipi RTV Herceg Bosne koja u cijelosti medijski prati ovaj događaj. Hvala im. S osobitim zadovoljstvom mogu pozdraviti i naše večerašnje promotore uživo, profesora doktora Borisa Havela. Dobrodošli. A s nama je i profesor doktor Ivica Šarac. S obzirom da je nakladnik ove vrijedne publikacije Školska knjiga, zamolit ću na početku da nam se obrati gospodin Ante Žužul. Gospođe i gospodo, jako mi je drago da sam danas u Mostaru, u tom krasnom gradu u kojem ima toliko emocije, toliko kao da ih je donijela Neretva. Ta emocija, ta strast, ta povijest, taj život, ta sudbina, te okolnosti, to pjesništvo i sve ono što se zbivalo. Tako sam na promociji jedne naše knjige u Beču, velikom Alojzu Moku, kad smo promovirali knjigu, onda sam govorio, bilo je 500 ljudi, bio je predsjednik Austrijskog parlamenta. Onda sam rekao, od Bosne i Hercegovine i Sarajeva i Mostara, preko Dalmacije, Like, Zagreba, Hrvatskog Zagorja, sve do Beča, ispod svakog kamena je neki grob Hrvata. I onda kad smo mi, moja generacija, 71. godine imali Krik i otvorili ozbiljna pitanja u vrijeme moćne diktature, onda je to bilo strašno, jer smo mislili sljedeće, da mali narodi, kao hrvatski narod, svaki savez plaćaju grobovima. Pa čak i savez Katoličkom crkvom. Bili smo uvjereni kao generacija nesalomljiva, nepotkupljiva, koja je znala kako treba i što hoće, jer smo htjeli razvlastiti partiju i stvoriti višestranačje, stvoriti demokraciju. Naš zadatak je bio i stvoriti samostalnu i neovisnu Hrvatsku unutar konteksta kako je politički bilo moguće u tom trenutku, no međutim, nažalost, sile zla su bile tako moćne da su mnogi ljudi završili u zatvorima, drugi su završili u emigraciji i to je izgledalo tako. Ali naše oči su bile usmjerene prema zapadu, prema demokraciji, prema onim zemljama koji su trebali vidjeti što mi hoćemo
Nisu nas vidjeli. Nisu nas vidjeli. I onda se dogodilo čudo. 13. siječnja 1992. godine po Božjem prstu, tada Papa Ivan Pavao II, Božjem poslanju, priznaje Hrvatsku, a onda je priznaje cijeli svijet. I onda sam se obratio, a tu je bio Alois Mok koji je bio na kolicima, nije mogao hodati, imao Alzheimer. Vodila ga je žena u kolicima i onda je gledao, a ja velim, ali Austrija je, dakle, otvorila svoje srce, zagrlila Hrvatsku, ali svoje srce je dao u ime Austrije Alois Mok Hrvatskoj. Tako je Hrvatska postala, dakle, neovisna. A Papa Ivan Pavao II vratio nam je i krv, i znoj, i sve ono u povijesti što smo bili, pa smo vidjeli da nema razloga, da nismo mi, dakle, nema razloga da ne slavimo ono što su naši djedovi njegovali kao svoju kulturu. Meni je drago da danas promoviramo knjigu Mirjane Kasapović, profesorice na političkim naukama. Ovo je tema o kojoj će govoriti znanstvenici. Ja nisam povjesničar, ali iznimno me zanima hrvatska povijest od 45. do danas. No, do naših dana, do ovih dana kad trebamo se probuditi iz svoga sna, konačno iz tog konformizma koji je kad što mnogima zatvorio oči. Ali o knjizi Mirjane Kasapović, profesorice Kasapović, koja je radila, ovu knjigu radila je godinama, više od 10-ak godina kao znanstvenica. Napravila je, mi smo objavili, dakle školska knjiga je objavila Bosna i Hercegovina od 90. do 2020. godine, vrlo značajna knjiga u kojoj su sadržani svi dokumenti na znanstven način obrađena povijest. Naravno, može biti neko bijesni negator činjenica koje su se dogodile u povijesti, ali bijesna negacija ima svoju kritiku, a to je moramo se pomiriti sa činjenicama. Ne možemo kao Hegel, jedan put kad je predavao studentima, reći, kad su mu rekli vaša izlaganja se uopće ne slažu s činjenicama, on kaže, a tim gore po činjenice. Neće nitko moći u povijesti reći tim gore po činjenice, jer činjenice su one s kojima se možemo složiti, s kojoj znanost mora razgovarati i naravno ne improvizacija i političke zle ili bilo kakve druge političke namjere. Ovo mora biti u dobroti ljudskoga duha. Dakle, da nitko ne prejudicira i da nitko ne izmišlja, osmišljava ili konačno pretvara bilo kakav povijesni događaj u svoju ideologiju. Kao što se je dogodilo da su hrvatski antifašizam koji je bio u Rijeci, Istri, dakle od zaleđa Šibenika sve do Slovenije, odnosno Istra i Hrvatsko primorje, pojavio se nakon 20. godine kad su Talijani ušli u taj hrvatski teritorij, onda se pojavio, dakle, spontani hrvatski antifašizam jer su Talijani rušili škole, palili crkve, ubijali ljude i onda se pojavio spontani narodni antifašizam. Nažalost, jugoslavenski komunisti su 1945. nakon odlaska Njemaca, oni su tu parolu antifašizma ukrali i pretvorili u parolu svoga terora. O paroli toga terora ćemo govoriti ovdje u Kosači, u ovom velebnoj zgradi, koja njeguje i baštini neki glas ponosa, neki glas kulture. Mi ćemo tu 26. ovog mjeseca promovirati knjigu Prikrivena grobišta Hrvata u Sloveniji. Vi znadete da smo 80 godina morali šutjeti. Ako bi netko progovorio ili govorio, onda bi to sličilo uostalom na promociju u Zagrebu u Hrvatskom narodnom kazalištu. Rekao sam,
sjetio se Miroslava Krleže, velikog hrvatskog pisca, genija hrvatske književnosti, koji je opisao kako se to dogodilo 1916. u Odesi. U Odesi je tekla krv, lomili se kosti. U Odesi je sve počelo. A kako je to počelo u Odesi, moramo se sjetiti. U toj krvavoj Odesi, ono u kanatnom zavodu, kako kaže Krleža, gdje su bili desetke tisuća Hrvata koji nisu htjeli staviti srpsku uniformu na svoja pleća jer su željeli ostati Hrvati. I zbog toga su bili kažnjeni uz pomoć kozaka i srpske vojske, to su bili zarobljenici sa ruskog fronta. I ono kad su mrtve, kako Krleža kaže, donijeli grobaru, rekli su, nemojte ništa pisati, to su Hrvati. To se dogodilo nama Hrvatima, čitajući knjige drevne, kako kaže veliki pjesnik Edgar Allan Poe. Čitao sam jednu strašnu, kad su vlakovi hrvatskih mladića koji su putovali iz Bosne i Hercegovine, kad su pjevali Bosno moja, tugo moja. Čitajući te knjige može vas tuga uhvatiti što se je dogodilo od 1945. godine, nakon 15. svibnja 1945. što se je dogodilo Hrvatima do, naravno, pitaj Boga, možda i do danas. Ali naročito onih godina kad su stavljani u grobove, kad su kopane jame, kad niko nikada nije za ništa odgovarao, kad su bile tisuće ljudi, tisuće i tisuće ljudi. Uostalom, genocid, mnogi barataju tim pojmom, ali mogu vas pitati što znači kad ubijete stotine tisuća ljudi, ne date im da imaju ime, ni grob, i djecu, i žene, i majke, i ljude, i vojnike, i sve i tako. To nemam šta, o tom ćemo na prekrivenim grobištima govoriti. Ovo je jedan moj predgovor toj knjizi, a predgovor je smrtopis jugoslavenskog komunizma. Taj jugoslavenski komunizam je, nažalost, Hrvatima nanio strašnu povijesnu bol i genocid. Što znači genocid? Kako drugčije misliti to? Kako ozakoniti pravom kad netko može ubiti stotine tisuća ljudi, a ne biti kriv? Baš samo zato što su Hrvati, kako kaže Krleža u Odesi, kad su onom grobaru donijeli mrtve, rekao je, dakle, nemojte ništa pisati, jer to su Hrvati. Sad sam malo prije gledao dvoranu, vašu veliku, u Hrvatskom narodnom kazalištu, to je bilo jako lijepo, bili su dva predsjednika slovenske vlade, bio je predsjednik hrvatske vlade Andrej Plenković, bio je predsjednik sabora, Hrvatskog sabora gospodin Jandroković, naravno svi rektori sveučilišta i ljudi koji su došli jer znaju da na pozornici Hrvatskog narodnog kazališta moramo otvoriti to pitanje, to je nacionalno pitanje. Bitno i presudno, moramo otvoriti grobove, zbrojiti pamet, naravno i svu energiju misaonu i zagrliti naše mrtve. Evo, profesor Šarac je povjesničar, gospodin Havel također znanstvenik i povjesničar. Oni će govoriti o knjizi Mirjane Kasapović, o kojoj ja ne mogu naravno reći ništa, ali naravno nama je, i školska knjiga je nacionalna institucija koja je prepoznata u cijelom svijetu.
Nama je bio zadatak da objavimo knjige onih znanstvenika koji su neupitno prošli recenziju, koji su bez ikakve ideološke strasti nanizali činjenice povijesne o kojima mogu govoriti, ali naravno oni koji su kompetentni. Zbog toga ja o ovoj knjizi ne mogu ništa govoriti, naravno mogu pozdraviti kao i vi malo prije pljeskom profesoricu Mirjanu Kasapović, koja je napravila značajne knjige i veliko djelo, a uostalom mogu vam reći napravit ćemo još puno toga. Hvala vam lijepa. Hvala gospodinu Anti Žužulu koji je ovim snažnim govorom otvorio večerašnju promociju, a kako je organizator promocije Filozofski fakultet Sveučilišta u Mostaru, obratit će nam se i dekan fakulteta, profesor dr. Dražen Barbarić. Poštovani uvaženi promotori, profesore Šarac, profesore Havel. Uvažena dame i gospodo, gosti večeras. Spletom okolnosti se zaista dogodilo da u istom tjednu imamo promociju tako dvije značajne kapitalne knjige. Ono što sam spominjao na protekloj promociji, da se radi o nekakvoj vrsti historiografske epohe, i zaista to mislim, i zapravo ova knjiga na neki način ju upotpunjuje. Ona nije isključivo povijesno djelo, dakle, prikaz lika i djela tadašnjeg jeruzalemskog muftija Al-Huseinija, daje potpuno jedan širi povijesni kontekst vremena u kojem je djelovao, način na koji je djelovao, ideologeme toga vremena, aktere tog nesretnog vremena i ono što je nama ovdje izuzetno bitno, reperkusije koje su bile ovdje u Bosni i Hercegovini, a koje nas, čini mi se, i dan danas uvelike opterećuju. Poznavajući djelo i opus, dakle, profesorice Kasapović, na čijim smo i knjigama i radovima i argumentima zapravo odgojeni, smo dobar dio, usudio bi se reći, političke filozofije, političke misli Hrvata u BiH dobrim dijelom nakalemili i izbaždarili upravo na njezinim djelima, njezinim postavkama. Kad sam čuo da profesorica se bavi ovom temom, zaista nisam znao što očekivati. I kad sam dobio radnu varijantu u PDF-u, do duše, to je zapravo bilo spektakularno. Nešto dotad neviđeno. Meni se a s obzirom da dijelim i struku, i profesorica bila i moja profesorica za vrijeme studentskih dana, činilo mi se, a ono što postoji, zaista postoji, to je kultura selektivnog pamćenja. Ovo je zapravo knjiga pokušaj da se određena vrsta, ponavljam, ne samo lika i djela, o kojem ćete večeras čuti, nego konteksta vremena i ovih reperkusija o kojem sam vam govorio, pokušaj da se ta vrsta kontekstualizacije sadržaja otrgne zaborav. Vidim ovdje dosta lica poznati koji su sudjelovali i slušali proteklu promociju, dakle knjige profesora Lučića o Škriparima. Metodološki postupak je približno sličan. Dakle, da se nešto što je bilo zakopano, o čemu se nije govorilo, što je duboka trauma, istrgne, iščupa iz tih katakomba uspomena i da se kodificira kroz znanstvenu metodologiju u kapitalno djelo. Samo je postupak metodološki ovdje invertan. Nije stvar da je bilo nekom zabranjeno govoriti, pisati o El-Huseiniju i svim ovim reperkusijama, pogotovo u BiH koje su itekako bitne, nego ih se namjerno zataškavalo. Dakle, stvoren je jedan mitologije, jedan mitopoetski sustav oko svega onog što je u tom vremenu i njegov lik i djelo i neki akteri i procesi ovdje u BiH značilo. Pokušaj da se nešto otrgne talogu zaborava i da se kodificira na ovaj znanstveni način, to je izuzetno teško. A poznavajući profesoricu Kasapović, njezin znanstveni pristup, akademsku čestitost, sveobuhvatnost i reakcije koje su pristizale na ovu knjigu, koje su zapravo ideologizacija, ad hominem argumenti, rovovski, a priorno odbacivanje knjige i argumenata, dobar dio ljudi koji uopće nije ni pročitao. To je onda znak da ova knjiga vrijedi. Ono što profesor Šarac, opet se referira na proteklu promociju, spominjao, ona knjiga o Škriparima zapravo nije poziv da
ponovno počupamo i te konce rana koje su, evo, ne znam jesu li uopće zacijelile, ali su ne krvare više, da tako kažem. Ovo je također poziv, ne da se ponovno rovovski zakopamo, da svako svoje mitologeme veže i uvezuje zlatnim nitima, nego da se hladno suočimo s onim što smo činili jedni drugima. S onim što nekad nam uopće ne ide u korist. Da se svatko pogleda u vlastiti obraz. Da kroz znanstvenu metodologiju, kroz hladne činjenice, kroz poziv na ozbiljan, ne dijalog, nego i interni monolog svakog od društvenih segmenata ovdje u Bosni i Hercegovini, dođemo do razine da možemo voditi dijalog. Po reakcijama na ovu knjigu daleko smo od toga. Ali ova knjiga Lakmus papir ima li ovo društvo uopće smisla. Ja se veselim večerašnjoj promociji, svima toplo preporučujem da pročitate knjigu, ona je prava riznica povijesnih podataka, prava riznica metodološkog suočavanja sa selektivnom kulturom kolektivnog pamćenja. I prava riznica argumenata kako s jedni s drugima, s trećima, ipak možemo kad svako kroz sebe duboko provuče taj moralni monolog i suočavanje sa vlastitom poviješću. Hvala vam što ste se odazvali u ovom broju i radujem se promociji. Svako dobro. Hvala dekanu Barbariću. Profesorica doktorica Kasapović pisala je radove koji su prevođeni na više svjetskih jezika, a i sama se bavila prevođenjem znanstvene literature i članaka. Njezini radovi poznati su u Njemačkoj, Velikoj Britaniji, SAD-u, Austriji, Poljskoj itd., a valja posebno istaknuti da je i stručnjakinja za komparativnu politiku, izborne sustave, konsocijacijsko-političko uređenje, kao i za Bliski istok, Izrael, palestinsku samoupravu, Libanon i Cipar. Teme kojima se bavi, kao što možemo posvjedočiti, zaista su aktualne, a prije nego što dadne mikrofon našem prvom promotoru, dozvolite mi da pročitam kratki ulomak iz knjige podnaslovljen Aktivnosti u Berlinu. Huseini se susreo s Hitlerom 28. studenog 1941. godine u Berlinu, koji je postao središtem njegove propagandne, špijunske, političke i vojne djelatnosti u ratu i u kojemu je živjela razmjerno brojna i organizirana muslimanska zajednica. U svojim je sjećanjima zapisao da nije očekivao službeni, nego privatni sastanak s Hitlerom. Opisavši kako je pred Hitlerovim uredom bio primljen sa svim počastima koje se odaju velikom vođi i državniku, pred ured se dovezao u njemačkoj limuzini. Izišao je na crveni tepih uz zvuke vojne glazbe, a dočekala ga je počasna garda od 200 ljudi. Dodao je: Hitler me toplo pozdravio, vesela lica, izražajnih očiju i čiste radosti. Možete li mi nešto reći o vašem susretu s vođom Rajha? Upitao je Mustafa Busuladžić mufti u razgovoru objavljen u Sarajevskom tisku 1942. godine, a muftija je odgovorio: mogu vam samo reći to da je razgovor tekao u znaku srdačnosti i iskrenih prijateljskih osjećaja koje Führer i plemeniti njemački narod gaje prema muslimanima. Hitler je veliki prijatelj muslimana. Führer je na mene ostavio nezaboravan utisak. On je čovjek pun mladenačke snage i poleta, Bogom obdaren genij koji je poveo njemački narod putem slave i veličine. Dame i gospodo, o ovakvim slučajevima i temama koje pokriva ne samo knjiga, nego i znanstveni fokus profesorice doktorice Kasapović, podosta toga s nama može podijeliti naš cijenjeni gost sa Zagrebačkog fakulteta političkih znanosti, profesor dr. Boris Havel. Izvolite. Hvala vam lijepa. Pozdrav svima večeras ovdje. Ja vam se doista divim da ste ovakvu prekrasnu večer mostarsku odlučili provesti na promociji knjige, a ne negdje na nekoj šetnici. Hvala vam što ste došli, ali imate razloga za to. Pretpostavljam da ste upoznati sa pisanjem profesorice Mirjane Kasapović, koja je do sad proizvela nevjerojatno relevantne i oštre znanstvene tekstove, osobito su to ove knjige koje sad vidite ovdje na stolu.
Ali također, možda je to zato što ste zainteresirani za ono što se događa u Bosni i Hercegovini, jer je povezano s aktualnim zbivanjima, identitetima u Bosni i Hercegovini, ali također i s onime što se događa na Bliskom istoku. To je dio o kojem ću ja malo više govoriti večeras i pretpostavljam da Bliski istok, ako ikad, ovih dana ili mjeseci pratite. Ako uključite poglavito hrvatske medije, ono što ćete najčešće vidjeti vezano za Bliski istok jesu pitanja, dakle kad se okupe znanstvenici, komentatori, analitičari, novinari, pitanja najčešće idu ovako: kad će završiti ovaj rat? Kad će doći mir? Koliko će koštati nafta sljedeći tjedan? Kad će se otvoriti Hormuški tjesnac? Najčešće kada se nađemo u takvom, ako gledate te emisije i ponekad se ja nađem u njima, imam dojam kao da se radi o zboru vidovnjaka i vidovnjakinja, a ne o analizi zbivanja na Bliskom istoku. Zašto se ne radi najčešće o analizi zbivanja na Bliskom istoku? Zato što se ona ne mogu razumjeti bez povijesne pozadine. I možda zemlja koja je najsličnija po tome da se aktualna politička previranja ne mogu dobro, duboko, široko, kvalitetno razabrati bez uvida u povijest, jeste Bosna i Hercegovina. Bliski istok je danas i već desetljećima najkompleksnije i najkonfliktnije područje na svijetu. Zbog čega je to tako? Među ključnim razlozima jeste kompleksnost identiteta, koji se velikim dijelom temelje ne samo na aktualnim ideološkim ili političkim previranjima, nego se temelje na povijesnim procesima i na teologiji. Ono čega danas u Europi više manje nema. Zapadna Europa, ja to vidim po studentima koji mi često dođu iz Skandinavije, iz zapadnih zemalja, pa čak i Hrvata sve više i više, puno ne zanima što je bilo prije 50 i 60, a kamoli prije 500-600 godina. Međutim, kada se radi o Bliskom istoku, ti su identiteti zapravo ključni. Neko je zgodno primijetio da je za političku analizu nužno prepoznavati povijest, naime da je politologija bez povijesti, bez korijena, a da povijest, historiografija bez politologije jeste besplodna. Dakle, ta jedna kombinacija povijesnog uvida i politološkog uvida. S još nešto malo detalja koji su iz teologije, jeste ono što je potrebno da bi se razumjelo što se danas događa na tom najkonfliktnijem i najkompliciranijem dijelu svijeta, dakle Bliski istok, naravno djelomice i Bosna i Hercegovina, ali ko može govoriti o svim tim temama istodobno? Vi danas na hrvatskom govornom području imate jako malo politologa koji mogu kvalitetno analizirati povijesne procese i koji k tome još mogu dodati uvide u teološka zbivanja. Imate naravno teologe koji se ne bave politologijom i poviješću, imate povjesničare koji se ne bave politologijom, ali ta jedna kombinacija, dakle ta jedna interdisciplinarnost koja je po mom sudu apsolutno nužna za razumjeti ove komplicirane i kompleksne odnose i društva, dakle takvih znanstvenika je jako malo. Mirjana Kasapović je po mom sudu najkvalitetniji primjer hrvatskog znanstvenika koji ima uvid u različite discipline znanosti i iz toga poznavanja, iz takvog bogatstva znanstvenog, intelektualnog, obrazovanog je proizvela knjigu o Hadži Eminu El Huseiniju, velikim dijelom zahvaljujući nizu ranijih istraživanja kojima se bavila, djelomice o
Bosni i Hercegovini, o čemu ste, pretpostavljam, dobro upoznati i ovdje, jer su to knjige koje su već postale i klasici, neke su prevedene na engleski jezik nedavno, a s druge strane je pisala o Bliskom istoku i proizvela zapravo jedine tekstove o nizu bliskoistočnih država na hrvatskom. Dakle, Hadži Emin El Huseini, uvodno. Početkom 20. stoljeća, 1920. godina, pojavio se na pozornici koja je već bila zapetljana i postala je zapetljanija. Dakle, govorimo o Palestini iz koje su Britanci protjerali Turke. Nakon što su Turci otišli, otprilike znamo što je moglo ostati iza njih. Britanija je zauzela to područje i počela stvarati svoje političke vizije. Jedna od tih političkih vizija bila je i izgradnja židovskog nacionalnog doma. Današnja država Izrael. Ono što se u tom trenutku događalo jeste interakcija, dakle, između lokalnog arapskog, poglavito muslimanskog stanovništva, židovskih doseljenika i kolonijalnih vlasti. U toj interakciji je velikim dijelom isprva interes bio ključni čimbenik. Dakle, interes, ne religija, ne ideologija, nego naprosto pronaći optimalan okvir za stvaranje država, nacionalnih država, nakon povlačenja Osmanskog carstva s toga područja. početkom 20. godina na scenu stupa Hadži Emin El Huseini, koji protiv Židova, dakle koji u tom trenutku imaju razmjerno korektne odnose prema Arapima kao i Arapi prema njima, istupa kao jedan od vođa, možda ključni, prvoga religijskog, dakle vjerskog nasilja prema židovskoj zajednici. I to prvo religijsko nasilje prema židovskoj zajednici je polučilo da ga Britanija osudi, međutim je uspio pobjeći i raspiše za njim tjeralicu, što li. Međutim, u jednom trenutku tadašnji britanski upravitelj u Jeruzalemu odluči, umjesto progoniti ga, gdje je pobjegao u Siriju, umjesto progoniti Hadži Emina El Huseinija, dozvat ga nazad u Jeruzalem i dat mu titulu velikog jeruzalemskog muftije. Veliki jeruzalemski muftija, ok, istina, koristio se par godina ranije za njegovog brata, vrlo, vrlo rijetko. Može se skoro ustvrditi da je britanska kolonijalna uprava tu titulu ad hoc osmislila kako bi Hadži Emina El Huseinija uzdignula u tome društvu, dakle kao uglednika iz jeruzalemske stare obitelji, i pridobila za svoga suradnika. Onaj koji mu je dao tu čast, koji ga je tu izveo na površinu, je jedan naivni, liberalni, dobroćudni ljevičar Herbert Samuel, koji je mislio da će na taj način postići s jedne strane mir sa arapskim stanovništvom, a s druge strane arapskom stanovništvu pokazati kako je on ipak na njihovoj strani. Jao, kako se prevario. Dakle, Hadži Emin El Huseini dolazi na taj položaj i s toga položaja i dalje zastupa interese arapskog lokalnog stanovništva, ali ne na način na koji su se Britanci nadali. Profesorica Kasapović jako dobro napominje da njegov aktivizam u Palestini se nije odnosio na interese i na polemiku ili sukob u konačnici sa Židovima koji bi se odnosio na konkretne interese, primjerice politički spor, teritorijalni spor, pitanje granice, pitanje političkog utjecaja, pitanje stava prema Britancima koji dakako jesu bili kolonijalna sila. Umjesto toga, ono što je Hadži Emin El Huseini napravio jeste da je izveo teološka tumačenja iz ranoislamskih tekstova, kanonskih tekstova i tradicije
i na temelju njih proglasio da su Židovi narod koje Allah mrzi i da oni kao takvi nemaju pravo postojati, imati političku vlast ili zapravo uopće ikakav utjecaj. S vremenom će taj stav još i zaširiti. 30. godina Hadži Emin el-Huseini se povezuje sa nacistima i kako je nacizam došao na vlast u Njemačkoj 1933. godine, tako su tisuće Židova počele doseljavati u Palestinu, bježeći pred nacizmom. Hadži Emin el-Huseini je te tokove pokušao zaustaviti. I profesorica Kasapović podrobno objašnjava njegovu suradnju, njegove kontakte s nacistima i kako je 1941. godine, nakon što se urušio pronacistički režim u Iraku, preselio i nastanio se u Berlinu, gdje mu je jedan od najbližih suradnika bio Heinrich Himmler, s kojim je drugovao i surađivao do kraja Drugog svjetskog rata od 1945. godine i s kojim je između ostalog osmišljavao politike prema Židovima, ali s druge strane i politike prema muslimanskim zajednicama, s jedne strane u Palestini, s druge strane između ostaloga i u Bosni i Hercegovini. U kontekstu tih suradnji između, dakle, nacističkog režima u Berlinu i islamskog radikala iz Jeruzalema, koji je također u Berlinu, stvara se simbioza islamske ili islamističke, ako hoćemo, i nacističke misli. I nije zgorega ovdje napomenuti kako se nju može opovrgnuti. Dakle, Hadži Emin el-Huseini je bio, dakle, radikal, ambiciozan, beskrupulozan, pokvaren, ali nije bio obrazovan za nekoga ko može artikulirati što je islamski stav o bilo kojoj temi. Naime, Hadži Emin el-Huseini, dakle veliki jeruzalemski muftija, je studirao na Al-Azharu, najboljem, najuglednijem islamskom sveučilištu, godinu dana, možda 2 godine. Nikad nije završio, dakle nema formalno obrazovanje i ono što se može reći da je svoj nedostatak obrazovanja nadoknadio radikalizmom. Ja ne znam je li vam to poznato, ali mislim da se takve neke situacije znaju dogoditi u ovo naše vrijeme i ovdje. Njemačka je pak jako brzo pronašla u njemu dobrog saveznika u smislu agitiranja za islamski svijet koji će se boriti protiv dakle, saveznika u Drugom svjetskom ratu. I ta suradnja koja se tada otvorila je velikim dijelom obilježila zbivanja u Bosni i Hercegovini, o čemu će kolega govoriti malo više, ali onaj dio koji je iz nje proizišao u vezi utjecaja nacističke, dakle rasističke misli na islamsku misao, osobito kad se odnosi na Židove, premda ne samo Židove, u knjizi imate nekoliko primjera iz novije bosansko-hercegovačke povijesti kad se odnosi na Hrvate i Srbe, dakle iz muslimanske bošnjačke perspektive, ali također i dakle kako je nacistička ideologija obgrlila islam. Ono što profesorica navodi jeste da su vrhovnici Trećeg rajha, koji su mahom rođeni unutar katoličke crkve, se distancirali od katoličke crkve i ne samo to, otvoreno su zagovarali konverziju njemačkih snaga na islam. Jedan od razloga zašto je ovo zamračena tema prošlosti jeste dakako to što ta simbioza nacizma i islama donedavno zapravo kome je bilo u interesu to otvoriti i staviti na stol?
doista zvuči vrlo kontroverzno. Arhivi nisu bili dostupni, arhivi često na njemačkom jeziku. Profesorica Kasapović s jedne strane govori dakako njemački, engleski, ali isto tako i hrvatske tekstove, i ona je uspjela objediniti golem dio literature koja o ovoj temi uopće danas postoji. Po mom sudu ne postoji, dakle, ni na kojem jeziku kvalitetnije obrađena ova tema od ove njezine knjige. U njoj je obrađeno oko 100 primarnih izvora i preko 600 sekundarnih izvora. I iz svih njih možete iščitati da su politički procesi koji su započeli zahvaljujući Hadži Eminu El Huseiniju i njegovoj suradnji s nacistima ostali prisutni u bliskoistočnim kontekstima, a djelomice i u Bosni i Hercegovini do danas. I pri kraju sam, jedna od možda najzanimljivijih ipak teza jeste Hadži Eminova, dakle, nacistička, rasistička misao o židovskom narodu. Ona se temelji s jedne strane na islamski kanon i naravno islamsku tradiciju. I doista, ako pogledamo islamski kanon i ranoislamsku normativnu tradiciju i povijest, u njoj ćemo uočiti niz mjesta iz kojih se može izvući negativna i neprijateljska slika o židovskom narodu. Može. S druge strane, postoji niz vrela također unutar islamskog kanona i normativne tradicije koji upućuju na nešto drugo, a to je prihvaćanje Židova, otvorenost i mogućnost za suradnju. Bilo da uzmemo negativne poruke iz, dakle, ranoislamskih vrela, kao što je to učinio Hadži Emin Al Huseini, ili ako uzmemo pozitivne poruke, niti jedna, niti druga vrela neće vam dati za pravo da se o židovskom narodu piše iz, dakle, islamske perspektive kao o narodu koji želi i može uništiti islamska i druga društva i da ga je zbog toga potrebno progoniti. Profesorica Kasapović je razumjela da se radi o osjetljivoj, dakle bogatoj, ali vrlo osjetljivoj temi. I zato je kroz niz mjesta u kojima je pisala iznijela različita vrela. Ona vrela koja su inkriminirala, da tako kažem, Hadži Emina kao nacističkog suradnika, i ona vrela u kojima se ta suradnja, ta simbioza pokušavala ponekad možda više ili manje argumentirano marginalizirati i učiniti irelevantnom. Međutim, ono što se meni čini da je također važno za naglasiti jeste da je usprkos stanovitoj mučnini ove teme, kompleksnosti ovih vrela, profesorica Kasapović ipak uspjela napraviti knjigu koja je čitljiva, koja je pitka i koja često ima dijelove koji će vas, nećete vjerovati, i nasmijati. I ja sam za kraj odlučio u koordinaciji s kolegama pročitati vam jedan takav dio koji svaki put kad ga pročitam me jako razveseli i mislim da će i vas. Jedna od tema je, dakle, suradnik Hadži Emina El Huseinija, Husein Džozu. Pretpostavljam da svi znate o kome se radi. Husein Džoza. Dakle, još jedna sporna ličnost sa bogatom karijerom u SS diviziji i o načinu na koji bošnjački danas apologetski povjesničari pišu o Huseinu Džozi. I evo dijela u kojem ona
govori o tome kako njegovi studenti u nastojanju ne samo opravdavanja, nego uzdizanja lika i djela Huseina Džoze hvale njegovu umjetnu vilicu. Pazite ovo. Zapisi o njemu, dakle Huseinu Džozi, puni su bizarnih, tragikomičnih crtica tipičnih za hagiografije. Sjećajući se svoga profesora na Fakultetu islamskih nauka u Sarajevu, njegov student i nasljednik na katedri Enes Karić zabilježio je da su njegova predavanja bila prijazne debate, da ga je odlikovala sposobnost lahkoće pisanja, stil mu je bio lijep, logičan i jasan, a ono što je govorio branio je razumom. Razumskom logikom. Kad smo se kao studenti na predavanjima, piše Karić, služili njegovom metodologijom, ushićeno bi uzviknuo. Dakle, Husein Džozo. Dobro si, tako je. Pritom se, kao i na predavanjima, čulo kako mu umjetne vilice zvone nevjerovatno prijatnim zvonom. Ova je knjiga pravo vrelo kvalitetnih povijesnih izvora, dobro analiziranih i začinjenih, zašećerenih ovakvim komentarima. Molim vas, kupite knjigu, pročitajte i onda posudite susjedima koji iz nekog razloga nisu investirali u knjigu. Hvala. Hvala profesoru doktoru Borisu Havelu, ne samo na predstavljenoj knjizi, nego i na podijeljenom znanju i na tome što nas je upozorio kako smo bez stvarnog poznavanja povijesti i politike skloni vrlo naivno i plitko tumačiti suvremene procese. Ja ću pročitati još jedan kratki odlomak. Huseini se sastao s poklonstvenom delegacijom hercegovačkih muslimana u listopadu 1942. godine u Rimu. Pretpostavlja se da je sastanak inicirao akcioni odbor mostarskih autonomista koji su osnovali bivši hercegovački muftija Omer Džabić, Muderis Ahmed Karabek, bivši gradonačelnik Mostara, Muderis Ibrahim Fejić, aktualni gradonačelnik Mostara Salih Hefica, te Osman Šehić, podžupan Velike župe Hum u Mostaru. Odbor je organizirao od 6. do 8. listopada 1942. godine konferenciju u Mostaru, na kojoj je sudjelovalo oko 120 muslimanskih intelektualaca, većinom iz Mostara, koji su uputili pismo talijanskom generalu Ugu Santovitu, zapovjedniku 6. armijskog korpusa, u kojemu su naglasili da se žele potpuno staviti pod italijansku upravu, jer im hrvatske vlasti nisu u stanju pružiti zaštitu. U zaključku Mostarske konferencije piše: mi Hercegovci i Bosanci nijesmo ničija prčija i nikome nećemo priznati pravo da nas maltretira. Pa ukoliko braća u Zagrebu ne žele pristati na naše zahtjeve, tražit ćemo zaštitu naših interesa kod koje druge velesile iz redova naših saveznika, kod koje ćemo sigurno naići na razumijevanje za naša muslimanska pitanja u Herceg Bosni. 4-člano izaslanstvo hercegovačkih muslimana činili su mostarski muftija i glavni zagovornik islamske države na Balkanu Omer Džabić, bivši gradonačelnik Mostara i predsjednik hercegovačkog ogranka El Hidaje Ibrahim Fejić, umirovljeni muftija Ahmed Harabek i član El Hidaje Osman Šehić. Prije no što je otputovao u Rim, izaslanstvo je poslalo političku poruku Huseiniju s dalekosežnima političkim zahtjevima i implikacijama. Vi veliki muftija palestinski koji predstavljate za muslimanski svijet najveći autoritet, zainteresirajte se kod najviših nadležnih centralnih vlasti Italije kako bi cijelu Bosnu i Hercegovinu okupirala talijanska vojska. Ako to postignete, vi ćete dati opet našem religioznom narodu pravdu, mir i sretnu budućnost. Muslimani su poručili Huseiniju da poradi na izdvajanju BiH iz NDH i izvlačenju većih njezinih dijelova iz Njemačke i priključenju talijanskoj okupacijskoj zoni. Što bi to značilo u državno-političkom smislu, postalo je jasnije tek nakon razgovora u Rimu. Svojim glavnim neprijateljima muslimanski prvaci iz Hercegovine proglasili su Hrvate i Nijemce, a stanje u talijanskoj okupacijskoj zoni ocijenili su
odličnim. Evo, s ovim ulomkom stigli smo i tako najavljujem našeg sljedećeg promotora, profesora doktora Ivicu Šarca. Izvolite, profesore Šarac. Hvala lijepo. Ja sam prije 2 dana ovdje predstavljao jednu knjigu, pa će možda netko pomisliti da ovdje profesionalno, službeno radim. Nisam, ali mi je doista čast biti večeras ovdje u društvu kolege Havela. Prije nego li prijeđemo na predstavljanje drugoga dijela, samo nekoliko uvodnih napomena. Čitanje knjige profesorice Kasapović pretpostavlja određeno poznavanje prilika i neprilika u vrijeme nezavisne države Hrvatske. No to ne bi trebalo predstavljati poteškoće s obzirom na provjerljivu činjenicu da se kod nas, osim u nogomet, svi razumiju u teme iz Drugog svjetskog rata. Druga napomena. Ova knjiga je, kako vidimo, već uzburkala duhove kod onih bošnjačkih autora koji drže da se sve zlo koje se dogodilo na ovim prostorima u Drugom svjetskom ratu može svaliti na četnike i hrvatske ustaše, pri čemu je ustaša u njihovu tumačenju isključivo Hrvat katolik. Inače, već se jednom dogodilo prije skoro pola stoljeća da je jedna knjiga o ovom tematu podigla žestoku buru u tadašnjoj javnosti. Radilo se o književnom dijelu Par Ergon Derviša Sušića, koji je najprije u nekoliko feljtona potkraj 1970-ih, a potom i u navedenoj knjizi iz 1980. doveo u pitanje dotada službenu interpretaciju povijesti i žestoko kritizirao držanje muslimanskih, vjerskih i političkih struktura u razdoblju od 1941. do 1945. Prošle godine, iste godine kada je objavljena i knjiga profesorice Kasapović, objavljen je reprint Par Ergona, a u pogovoru je Tarik Haverić napisao i ove retke, citiram ga. Uvid u historiografsku i publicističku produkciju pokazuje da je današnja bošnjačka samointerpretacija dogmatska, isključiva i manipulatorska više nego što je to komunistička ikada bila. Prava istina, pod navodnicima, o mjestu i ulozi bosanskog muslimanskog subjekta u Drugom svjetskom ratu, a i sve druge, pod navodnicima, prave istine, nekritički se utuvljuju kroz obrazovni sistem, medije i kulturne ustanove nad kojima bošnjačka političko-intelektualna kasta ima kontrolu. Jedina bitna razlika jest što zbog promjene epohe ta kasta ne raspolaže monopolom na fizičku prisilu kao preduvjetom monopola na tumačenje povijesti koje isključuje sve konkurentne naracije, pa ove potonje mogu opstajati na margini. Završen citat. Moja bi obveza večeras bila predstaviti drugi dio knjige Jeruzalemski muftija El Huseini i muslimani Bosne i Hercegovine, u kojemu profesorica Kasapović argumentirano pokazuje i dokazuje da knjiga opravdano nosi podnaslov Zamračena priča iz Drugoga svjetskog rata. Nakon prva 4 poglavlja u kojima je secirala njegov osobni ideološki i politički profil, te je razotkrila velikoga jeruzalemskog muftiju Muhameda Hadži Emin El Huseinija kao vodećeg nacističkog i fašističkog kolaboracionista iz islamskog svijeta, autorica se u 5., 6. i 7. poglavlju posvećuje odnosima i vezama muftije s tadašnjim predstavnicima bosansko-hercegovačke, muslimanske, vjerske i političke elite, pokazujući pri tome kako su ta suradnja i ono što je kroz nju nastalo slabo i s nerazumijevanjem prikazani u jugoslavenskoj i Hrvatskoj ili su pak prešućeni i tendenciozno protumačeni u bošnjačkoj historiografiji. U 5. poglavlju precizno su,
na temelju poredbene analize brojnih stranih i ono nešto domaćih radova, iznesene pojedinosti vezane najprije za susret El Huseinija s predstavnicima bosansko-hercegovačkih muslimana na općemu islamskom kongresu u Jeruzalemu 1931. Potom pojedinosti njegova sastanka s izaslanstvom hercegovačkih muslimana u Rimu u listopadu 1942. te osobne veze i kontakti nekih muslimanskih uglednika iz Bosne i Hercegovine s jeruzalemskim muftijom. 6. poglavlje je po mom sudu za ovu našu temu središnji, ako ne i najvažniji dio ove knjige. U njemu su analizirani značaj i dimenzije Huseinijeva posjeta nezavisnoj državi Hrvatskoj 1943. i njegovi susreti s muslimanskim, vjerskim i političkim uglednicima u Sarajevu. Autorica je potanko objasnila humanitarnu, vjersku, političku i ideološku dimenziju muftijina boravka ovdje, a vrhunac je vojna dimenzija njegova posjeta koja je rezultirala formiranjem Waffen SS divizije Handžar. Muftijin angažman kod njemačkih nacista i talijanskih fašista, te njegove veze s bosansko-hercegovačkim muslimanskim uglednicima proizveli su 3 događaja koji po važnosti zaslužuju da ih se izdvoji za potrebe večerašnje promocije i da im se posveti nekoliko rečenica više. To je muftijin sastanak s delegacijom hercegovačkih muslimana u Rimu u listopadu 1942. Zatim memorandum bosansko-hercegovačkih muslimanskih prvaka Adolfu Hitleru od 1. studenog 1942. a potom nastanak i djelovanje Waffen SS divizije Handžar 1943. i 1944. čije je osnivanje potaknuo upravo jeruzalemski muftija u dogovoru s Heinrichom Himmlerom, čelnim čovjekom Waffen SS-a. Idemo najprije na memorandum muslimanskih uglednika kako stoji u izvorniku njegovoj ekscelenciji Adolfu Hitleru. U knjizi je posvećeno 15 stranica ovoj temi, a ovdje ćemo sažeti autoričine najvažnije observacije. Memorandum od 1. studenoga 1942. potpisao je Odbor narodnog spasa, koji se ponegdje u literaturi navodi pod nazivima Narodni odbor i Narodni komitet, a radilo se o takozvanom muslimanskom međudruštvenom odboru narodnog spasa, osnovanom u Sarajevu u kolovozu 1942. kojega je činilo 50-ak uglednih osoba muslimanskog, vjerskog, kulturnog i političkog života. Inače, taj je odbor osnovan nakon četničkih pokolja nad muslimanskim stanovništvom po istočnoj Bosni i po istočnoj Hercegovini. Memorandum je napisan na njemačkom jeziku i obaseže 20-ak stranica. U knjizi profesorice Kasapović preuzeti su najvažniji dijelovi iz cjelovita prijevoda koji je objavljen na srpskom jeziku u zborniku Genocid nad muslimanima autora Vladimira Dedijera i Antuna Miletića u sarajevskom izdanju iz 1990. godine. Memorandum je Hitleru trebao prenijeti upravo muftija Huseini, a prema podacima obavještajne službe Wehrmachta zaprimljen je u ured Rajha 8. prosinca 1942. te proslijeđen 3. siječnja 1943. Ministarstvu vanjskih poslova, gdje na kraju nije donesen nikakav zaključak o tekstu memoranduma. Iako u konačnici nije proizveo željeni učinak, ovo je po tematskom sadržaju izuzetno važan dokument. Taj je tekst bio izraz autonomaške politike koja je težila najprije autonomiji, a potom i izdvajanju jednoga većeg dijela Bosne i Hercegovine iz nezavisne države Hrvatske i stavljanju pod izravan protektorat Trećega Rajha. Kako ističe profesorica Kasapović, memorandum je pisan u duhu rasističke politike Trećega Rajha.
U njemu je naglasak na privrženosti bosanskih muslimana Hitlerovu poretku i nacionalsocijalizmu, te se ističe žaljenje što njemačke snage nisu okupirale Bosnu i Hercegovinu, a potom se poriče slavensko podrijetlo bosansko-hercegovačkih muslimana koji su nasuprot Slavenima, to jest Hrvatima i Srbima, oni se svrstavaju među Gote, jer su prema ideologiji njemačkog rasizma Slaveni smatrani nižom ljudskom rasom, dok oni gotskoga podrijetla spadaju u čistu arijsku rasu koja je pozvana vladati Slavenima kao nižom rasom. Poslušajmo uostalom neke dijelove memoranduma koje citiramo ovdje u hrvatskom prijevodu. Na internetu možete naći i njemački original. Tekst započinje s pozdravom Führeru naš. Citiram. Nitko, ni jedna etnička grupa, ni jedno pleme, a isto tako ni jedan narod u čitavoj Europi nije s više privrženosti osjetio i razumio vaš gigantski pothvat uspostave novog poretka u Europi kao mi Bosanci, muslimani Bosne. Mi smo u načelima nacionalsocijalizma vašeg pokreta osjetili da on jedini donosi pravdu, red i mir u Europi koja je zatrovana i upropaštena demokratizmom. Sve te naše iskrene simpatije i osjećanja za nacionalsocijalizam, za njemački narod koji je preuzeo na sebe borbu protiv židovstva, slobodnog zidarstva, boljševizma, izrabljivača Engleza, nisu bile za vrijeme bivše Jugoslavije nepoznate. Zbog toga su nas Židovi i srpski novinari proglasili petokolonašima i činili nam mnoge poteškoće. Mi smo se nadali i mislili da će naše oblasti, naša Bosna i Hercegovina biti okupirana od njemačkih oružanih snaga i ostati pod njemačkom vojnom upravom koja će donijeti mir i red, a da će nas, najpošteniji element bosanske i hercegovačke muslimane, pozvati da surađujemo u upravi. Međutim, dogodilo se sasvim drukčije. Bosanski muslimani su s neodobravanjem primili vijest da će Bosna i Hercegovina biti uključena u okvire Hrvatske države. Mi, bosanski muslimani, otvoreno izjavljujemo da po rasi i krvi nismo Slaveni, već smo gotskog podrijetla, kao što dokazuju mnogi znaci i povijesne činjenice. Razlike u duhovnim i antropološkim osobinama između nas, Bošnjaka, s jedne strane i slavenskih plemena, dakle Srba i Hrvata, s druge strane, održale su se sve do danas. 90% Bošnjaka imaju tanku plavu kosu, plave oči i svijetlu boju kože, a 80% Srba i Hrvata debelu crnu kosu, crne oči i tamnu boju kože. Kolega Havel, vi i ja ne bismo prošli. Sada smo slobodni Führeru da izložimo konkretne prijedloge za ozdravljenje naših teških prilika i ostvarenje naših stoljetnih ideala za koje vjerujemo da su u punoj suglasnosti s interesima njemačkog naroda i u duhu vaše velike ideje. Ovdje završavam citiranje ovog inače dugačkog dokumenta. U memorandumu se nadalje traži da se u NDH formira političko-administrativna uprava pod imenom Župa Bosna sa sjedištem u Sarajevu, koja bi bila pod protektoratom Njemačkog rajha i u kojoj bi bilo omogućeno osnivanje, citiram, jedne bosanske nacionalsocijalističke stranke, a nakon rata to bi područje dobilo status samostalne države koja bi prisilnim preseljenjem stanovništva imala apsolutnu muslimansku većinu, kako u tekstu memoranduma doslovno stoji, citiram. Time će naše čisto bosansko stanovništvo dobiti apsolutnu većinu i odnos stanovništva bio bi 925.000 Bošnjaka muslimana, 500.000 pravoslavnih Srba i oko 225.000 katoličkih Hrvata.
Završen citat. Ta bi buduća bosanska većinski muslimanska država nastala prekrajanjem granica tako da je na priloženoj karti naznačeno što bi pripalo Italiji, što Hrvatskoj, što Crnoj Gori, a što ostalo Bosni. Takva bi Bosna prema zamislima autora memoranduma imala izlaz na Jadransko more preko Metkovića i luke Ploče. Ne mogu, a ne spomenuti da me ovaj u memorandumu zamišljeni teritorij većinski muslimanske države Bosne s izlazom na more i planirani omjeri u strukturi njezina stanovništva podsjećaju na onaj predložak Bosanske republike koji je u sklopu plana Ovena i Stolterberga o podjeli Bosne i Hercegovine na 3 republike iznio Alija Izetbegović na Bošnjačkom saboru u rujnu 1993. Kad već spominjem Izetbegovića, red je dodati kako se u ovoj knjizi na temelju 3 izvora navodi da se Alija Izetbegović kao pripadnik mladih muslimana susreo s jeruzalemskim muftijom Huseinijem prilikom njegova posjeta Sarajevu 1943. Jer se navodi da je on tom prilikom primio u audijenciju i predstavnike mladih muslimana Aliju Izetbegovića i Nadžiba Šačirbegovića. A sada nešto o muftijim sastancima s delegacijom hercegovačkih muslimana u Rimu u listopadu 1942. Ovo je temi profesorica Kasapović posvetila 20-ak stranica. Ja se nadam, ako nas sluša, da se neće naljutiti ako slučajno pogrešno izgovaram njezino prezime, ali imao sam kolege u Sjemeništu Visokom koji su imali profesora upravo iz njezina mjesta i oni su ga nazivali profesor Kasapović. Dakle, ovo je temi posvetila 20-ak stranica, a ovdje ih, evo, prikazat ćemo ih u kratkim crtama. Početkom listopada u Mostaru je na poticaj, kako smo čuli, akcionog odbora mostarskih autonomista organizirana jedna konferencija na kojoj je sudjelovalo oko 120 muslimanskih intelektualaca koji su odatle uputili poruku talijanskom vojnom zapovjedništvu da se žele potpuno staviti pod talijansku upravu jer im hrvatske vlasti nisu u stanju pružiti zaštitu. U zaključku Mostarske konferencije stoji i ovo što je već bila pročitala kolegica Tina, ali ja ću ipak ponoviti ovaj citat, jer se unutra pojavljuje Herceg-Bosna kao pojam. Ukoliko braća u Zagrebu ne žele pristati na naše zahtjeve, tražit ćemo zaštitu naših interesa kod koje druge velesile iz redova naših saveznika, kod koje ćemo sigurno naići na razumijevanje za naša muslimanska pitanja u Herceg-Bosni. Završen citat. Jeruzalemski muftija u to se vrijeme nalazio u Rimu i na njegov poziv nekoliko dana nakon ove konferencije otputovala je u Rim 4-člana delegacija hercegovačkih muslimana predvođenih mostarskim muftijom Omerom Džabićem, koja je Huseiniju prije poslala poruku sadržaja kojeg ste već čuli. Vi, veliki muftija palestinski koji predstavljate za muslimanski svijet najveći autoritet, zainteresirajte se kod najviših nadležnih centralnih vlasti Italije kako bi cijelu Bosnu i Hercegovinu okupirala talijanska vojska. Završen citat. Zanimljivo je da su u istom dopisu muslimanski prvaci iz Hercegovine za stradanje muslimanskog stanovništva proglasili i svojim glavnim neprijateljima označili Hrvate i Njemce. Premda su sami Talijani u svojim prepiskama isticali da muslimane napadaju i ugrožavaju, citiram, četničke i komunističke bande. I sam jeruzalemski muftija je govorio i pisao Talijanima i Njemcima o, citiram, položaju muslimana u Hrvatskoj i tvrdio da ih napadaju, citiram, Srbi i komunisti. Od talijanske okupacije Bosne i Hercegovine na kraju nije bilo ništa. Talijani se nisu htjeli odreći svoga čvrstog saveznika srpskih četnika, a Nijemci im i onako ne bi dopustili okupaciju čitave Bosne i Hercegovine. No ova je akcija izazvala proteste onih mostarskih Hrvata muslimana,
koji su isticali da su, citiram, muslimani za Hrvatsku, a ne za Italiju. I tražili da se mostarski muftija i članovi delegacije koja je išla u Rim kazne zbog izdaje. Budući da je ova epizoda izazvala političku buru u Zagrebu, talijanski generalni konzul je na jednom sastanku u Rimu zamolio Huseinija da iskoristi svoj autoritet i uvjeri bosansko-hercegovačke muslimane da u buduće izbjegavaju takve autonomističke akcije, citiram, koje bi mogle stvoriti neprilike hrvatskoj vladi. Na što je muftija predložio da se naoruža stanovništvo i stvori posebna muslimanska jedinica u suradnji s Talijanima kako bi se branili sami od Srba i komunista. Talijani su na kraju pristali na to da muslimani osnuju milicija volontarija antikomunista, dobrovoljačku protukomunističku miliciju koja bi se borila protiv komunističkih partizana, ali ne i protiv četnika. Muftiji nije uspio plan o osnutku posebne muslimanske oružane postrojbe s Talijanima, ali će mu to uspjeti 1943. godine s Njemcima, odnosno s Handžar divizijom. Diviziji Handžar profesorica Kasapović posvetila je gotovo 60 stranica, a ovdje ćemo to, ali sada stvarno, prikazati u najkraćim crtama. Autorica pokazuje da je jeruzalemski muftija imao nezaobilaznu ulogu u ideološkom profiliranju i vojnom organiziranju ove postrojbe. U jednom svom govoru imamima Waffen SS divizije u listopadu 1944. muftija je istaknuo značaj suradnje muslimana i Njemaca, podsjećajući među ostalim da se, citiram, Njemačka bori protiv svjetskog židovstva, zakletoga neprijatelja islama. Završen citat. Huseini je za realizaciju ovog projekta imao potporu i Himmlera i Hitlera, tako da je nakon muftijinih susreta u Berlinu Hitler 10. veljače 1943. potpisao ukaz o osnutku, kako se prvotno zvala, Hrvatske dobrovoljačke SS divizije, koja je tijekom vojne obuke u Francuskoj preimenovana 2. srpnja 1943. u Hrvatsku dragovoljačku SS diviziju, a uskoro u 13. brdsku Waffen SS diviziju Handžar. Ona je bila prva muslimanska vojna formacija te vrste i utrla je put osnivanju kratkotrajne 23. oružane SS divizije Kama i albanske divizije Skenderbeg. Handžar divizija je bila prva nenjemačka Waffen SS divizija i Himmler je nastojao, ako ikako moguće, da bude sastavljena samo od, citiram, bošnjaka muhamedanske vjere. Službeni Zagreb se usprotivio formiranju ove postrojbe, no Pavelić je ipak pristao na njemački pritisak i prijedlog je da se u diviziju unovače i katolici, s tim da je Himmler tražio da omjer muslimana i katolika bude 10:1. Prema jednom izvoru bilo je planirano da diviziju čini 26.000 ljudi, 23.200 muslimana i 2.800 katolika. Unovačeno je prema različitim izvorima nešto oko 20 ili nešto malo više od 20.000 ljudi. Zapovjedno osoblje činili su Njemci, a najdugovječniji zapovjednik bio je Karl Gustav Zauberzweig. U ljeto 1943. organizirani su pokraj Berlina tečajevi za prve imame divizije Handžar. Na popisu 17 imena imama s činovima koji su služili u diviziji Handžar najpoznatije ime Hauptsturmführera, čuli smo ga, Huseina Džoze. Inače, Hauptsturmführer je satnik po činu. O njegovu osobnom ideološkom profilu možete čitati opširno u knjizi. U diviziji su bili zabranjeni alkohol i svinjetina, vojnici su na rukavima nosili polumjesec sa zvijezdom, a na glavama fes s njemačkim orlom i mrtvačkom glavom, dok je na ovratniku prišiven simbol ruke koja drži handžar. Iako je Himmler isticao
da bosanski muslimani zaslužuju svako poštovanje i da se ne smiju ismijavati njihovi vjerski i svjetovni običaji, Nijemci se nisu suzdržavali od vrijeđanja i pogrdno su ih nazivali mujama. Neki zapovjednici divizije opisivali su ih u izvješćima kao lijene, svadljive, lažljive, kradljive i primitivne. O brutalno ugušenoj pobuni u diviziji Handžar tijekom obuke u Francuskoj, kao i o njezinu ratnom djelovanju, o zločinima koja joj se pripisuju i o procesima rasformiranja divizije Handžar čitat ćete detaljno u knjizi. Knjiga Jeruzalemski muftija El Huseini i muslimani Bosne i Hercegovine obaseže 460 stranica većega formata i ima impozantan popis izvora i literature, osobito na njemačkom i engleskom jeziku. O njezinoj vrijednosti i značaju ne treba trošiti riječi. Jednostavno, ovo je kapitalno znanstveno djelo. O ovim temama neće se moći u buduće ništa ozbiljnije izgovoriti ili napisati, a da se ne koristi knjiga profesorice Mirjane Kasapović. Autorici iskren pozdrav iz Mostara i velika zahvala izdavaču, čestitke na ovom projektu, a svima vama hvala na strpljivosti, jer ipak je ovo bilo malo poduže izlaganje. Hvala profesore Šarcu na ovome iscrpnom prikazu. Poštovane dame i gospodo, impresivan i nagrađivani znanstveni opus profesorice Mirjane Kasapović uključuje naslove poput izborni stranački sustav Republike Hrvatske, demokratska tranzicija i političke stranke, izborni sustav i promjena sustava u Istočnoj Europi, izborni leksikon i tako dalje. Tom se nizu pridružuje i evo, kako smo čuli, kapitalno znanstveno djelo koje smo predstavili večeras. Zanimljivu izazovnu temu svakako iscrpno je obradila profesorica doktorica Kasapović, a nadahnuto su nam je približili naši gosti promotori kojima osobito zahvaljujem. Evo, knjigu su vam preporučili toplo. Hvala naravno i organizatoru Filozofskom fakultetu Sveučilišta u Mostaru, hvala nakladniku i naravno moramo zahvaliti radioteleviziji Herceg Bosne, čiji će gledatelji moći gledati snimku cijeloga ovoga predstavljanja u ponedjeljak u 20 sati i 40 minuta. Svoj primjerak ove knjige i još nekih izdanja i autorice profesorice doktorice Mirjane Kasapović kao i školske naklade možete nabaviti na izlasku iz dvorane. Hvala svima i ugodna večer.